Tvoja Cibona protiv CDVite, je li osjećaš u zraku malo tu jednu napetost tog završnog finala? Naša Cibona, ja bih rekao, protiv naše CDVite, ima tako. Dobro, u redu. Ali sve si dres Cibone, to sam želiš. Prije desetak dana nije bilo te napetosti na prvoj utakmici Cibone i Zadra. Međutim, malo su se tenzije digle na toj drugoj utakmici u Zadru i već 3-4 tisuće ljudi je bilo na zadnjoj utakci Cibone i Zadra, što daje jednu dodatnu dražu. Ja se nadam da će se nastaviti ta priča u finalu. Mogu li samo sekundu prije nego što odemo na Cibonu, koja je pobijedila Zadra u toj trećoj utakmici majstorici. Kako ti Cibona djeluje ovako sad, ova Cibona? Što ona čini? Bori se. Bori se, da. Bori se. Cibona definitivno nije onakva kako bi mi htjeli gledati. Nije dominantna. Okolnosti su se promijenile, vremena su se promijenila. Godinama to već traje. Međutim, Vukovi još uvijek grizu. Oni su uvijek u vrhu. Oni su uvijek tu negdje. Ne može CDVita kao dominantan klub, vam reći financijski u ovom trenutku, i klub koji je osvojio zadnje dvije godine prvenstvo, ući lagano u finale s Cibonom. Cibona je uvijek opasna i čeka taj trenutak opuštanja strane protivnika.